Evo danas smo se ovdje okupili povodom otvaranja dječje nedjelje. Kao što je poznato, prva sedmica oktobra je u znaku dječje nedjelje. Cilj je da organiziramo niz manifestacija kako bi ukazali na potrebu poštivanja dječjih prava i unapređenja položaja djece. Ministarstvo je u saradnji sa ustanovama i organizacijama koji rade na unapređenju društvene brige o djeci u radnom program koji sadrži oko 40 različitih aktivnosti, a u suštini to su sportske manifestacije, niz edukativnih radionica, predavanja, okruglih stolova, kulturne manifestacije i okrugli stolovi. Sve ove aktivnosti će naravno fokusirati se na djecu i ukazati da svi svako u okviru svoje nadležnosti trebamo nastaviti raditi, ali i unaprijediti položaj djece. Pa cilj programa Dječje nedjelje upravo ima i integrativnu komponentu, to znači da svu djecu, dakle i djecu sa posebnim potrebama, integrišemo u život lokalne zajednice, u svakodnevne aktivnosti i današnja manifestacija je upravo primjer takve aktivnosti gdje se okupljaju djeca iz redovnih osnovnih škola, ali i djeca sa posebnim potrebama i oni su svi tu danas da nama pošalju poruku da oni jedne druge razumiju, podržavaju i da i mi trebamo na tome još više raditi. Ja sam Suvišna Ermina, predstavnica Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Danas sam došla da uveličam ovaj događaj koji je organizovala, znači, Udruženje majki hendikepirani djece, znači, povodom obilježavanja dječje nedjelje sa, na čelu sa Sajdom Arnautović. Dakle, ministarstvo u okviru svoje nadležnosti, kao i svake godine, znači, donijelo program obilježavanja dječje nedjelje, znači, koji se sastoji iz niz edukativnih, zabavnih, znači, sadržaja koji su namijenjeni, znači, djeci. Evo, između ostalog, evo, danas smo prisutni na obilježavanju ove radionice koje je organizovalo ovo udruženje i mi im se zahvaljujemo na tome. Činjenica je da i pored niza donesenih konvencija o pravima djece, da se ta prava i dalje krše. Evo, posebno prava djece sa posebnim, znači, potrebama, gdje su oni svaki dan diskriminirani. Mi ćemo nastojati i dalje u okviru svoje nadležnosti da radimo, znači, na promociji dječjih prava i na poboljšanju opštih uslova, znači, za njihov život i osamostaljivanje.